Jedan od mojih najdražih pisaca je Mark Twain, odnosno Samuel Clemens, a nedavno sam završio čitanje jedne od njegovih najboljih knjiga, a to je knjiga Pustolovine Toma Sawyera, odnosno meni ovo je jedna od najdražih njegovih knjiga, a općenito je možda jedna od najpopularnijih njegovih knjiga Pustolovine Toma Sawyera, napisana negdje, odnosno objavljena negdje 1870-ih, priča koja zapravo vodi nas kroz pustolovine jednog dječaka Thomasa Sawyera, koji zapravo živi sa svojom tetom i bratom, i tu je još njegova sestrična koja nekad bude tu, nekad ne bude, odnosno više manje živi isto s njima, i priča je smještena u jednom selu u Americi pored rijeke Mississippi, gdje je zapravo i sam Mark Twain odrastao i proveo dio svog života. I ono što je jako važno je da ova priča je vrlo zanimljiva, dakle vodi nas kroz jedno istinito putovanje, da kažem, jer sam Mark Twain u predgovoru kaže da su se ove pustolovine stvarno dogodile i da je i same likove stvarao prema istinitim dječacima, ali na primjer lik Toma Sawyera nije jedan dječak, nego je spoj više dječaka. Naravno, Tom Sawyer je ovdje zapravo jedan dječak koji ide u osnovnu školu, negdje 3. 4. razred, i naravno u početku ga muče razni ljubavni problemi jer se zaljubio u jednu novu djevojčicu koja je došla u to selo, čiji je otac zapravo odvjetnik, i to se prikazuje zapravo isto stvaran odnos kako to funkcionira i kod male djece, ali tako isto i kod odraslih. Prva lekcija je već negdje u 2. poglavlju i kaže: ako želiš natjerati čovjeka da nešto stekne, potrebno je da on to isto teškom mukom stekne. Dakle, ako se čovjek za nešto ne mora boriti, on to neće toliko htjeti. Dakle, ako je nešto na dohvat ruke, ako je nešto lagano za dobit, to nije toliko vrijedno čovjeku. To najbolje vidimo u stvarnom životu na primjeru kada se nešto dijeli besplatno, ili kad nešto možemo dobiti besplatno, ili ako nešto dobijemo stvarno besplatno, to ne cijenimo toliko kao kad platimo nešto dosta novaca. Na primjer, ako dobiješ neku knjigu na dar, ili ako dobiješ neku, spravu za vježbanje, nije ti ona toliko draga, nećeš ju toliko vrednovat kao ona sprava koju bi platio 5000 kuna, ili kao kad bi kupio neku knjigu za 300 kuna, puno je veća vjerojatnost da ju pročitaš, jer dao si neki novac za nju, ona stvarno nešto vrijedi. I tako je Tom Sawyer zapravo natjerao dječake da pretvorio je zapravo ono što on nije htio raditi, pretvorio u nešto što je zanimljivo, i time dobio dječake, njegove prijatelje, da oni to odrade za njega. Dakle, dobio je zadatak od svoje tetke Poli da mora obojati ogradu. Naravno, njemu se to nije dalo, nije htio to raditi, i onda je, kako je prolazio jedan njegov prijatelj, on je dao je dojam da je to kao nešto lagano, da on to uživa raditi, da je to nešto stvarno jako važno, da se to mora odraditi jako dobro, i onda je dječak poželio to raditi. Tom mu je rekao da nije siguran ako će on to može dobro napraviti, ali onda ipak dao mu je priliku. Dječak je sa velikim žarom prijavljeno na taj posao jer je shvatio da je to nešto što je jako važno, da je mora uvjeriti Toma da je on dobra osoba da to odradi, i Tom je to odradio, i tako kako su djeca prolazila, Tom je napravio doslovno red od dječaka koji će to njemu odraditi, ali Tom je naravno zauzvrat tražio nešto od tih dječaka. Neki su mu davali jabuku, neki igračke, neki crknute miševe, neki uginule mačke. To su bile vrijednosti, odnosno blago tih dječaka u to vrijeme u Americi. Tako da Tom je zapravo zaradio i dobio je da dječaci odrade za njega taj posao. Tako da ako želiš nekog natjerati da nešto poželi, trebaš napraviti da on to isto teškom mukom stekne, da njemu to nešto vrijedi, i onda će se on zapravo i zalagati za to i to će ih htjeti. Druga lekcija je odmah na kraju ovog 2. poglavlja i zapravo u istom ovom dijelu priče kao sa ovim bojanjem ograde, i tu je Mark Twain, u tom trenutku sam se osjećao kao da on stvarno doslovno meni govori, kao da govori baš čitatelju, i to je jedan trenutak u kojem prepoznaš taj veliki citat, a taj citat kaže da se rad sastoji od onoga što čovjek mora napraviti, odnosno što ne želi napraviti, a igra se sastoji od onoga što čovjek želi napraviti, odnosno što ne mora napraviti. Mi nešto smatramo radom kad to moramo napraviti, kad je to nešto što se mora, na što smo natjerani, a igrom, odnosno nečim laganim, smatramo ono što ne moramo napraviti, što radimo zato što mi to želimo, zato što to volimo,
i tada nam je to puno lakše to odraditi, jer to se vidi najbolje na primjeru škole ili posla koji radiš, ako ne voliš posao koji radiš, jer puno ljudi ne vole posao koji rade i onda se to naziva radom, onda te to iscrpi i to je zapravo taj rad kad ti je nešto teško. Nekad je nešto teško, nego kad to ne voliš i zbog toga ti je to teško. Ali kada ti nešto radiš zato što to voliš, zato što uživaš u tome, neko voli šetat, neko voli okopavati svoj vrt, neko voli saditi biljke, neko voli igrati neki sport, neko voli čitati knjige i to onda su stvari, kad čovjek to radi zato što to voli, onda je to njemu lagano, to ga ispunjava energijom, dakle ne troši energiju na to, nego dobiva energiju od toga i na taj način se to zove igra, odnosno nešto što ti želiš napraviti, što ti želiš raditi, što ti stvarno radiš redovito, jer ti to daje zadovoljstvo kad to napraviš, zato što to voliš i ne nužno da to radiš zato što imaš neku materijalnu korist od toga, već zato što to hrani tvoju dušu. Ali to je stvarno činjenično stanje, jedna velika pouka za mene i ono što se stvarno može primijetiti u svijetu oko nas, da je rad ono što čovjek mora učiniti, a igra je ono zapravo što ne moramo i cilj je po meni, odnosno svrha bi trebala biti da imamo što više toga što želimo raditi, odnosno nije stvar samo raditi to što želiš raditi, nego nekad moraš napraviti stvari koje ne želiš, ali generalno truditi se da sve što radiš, da uživaš u tome i da tvoj stav prema tome bude takav kao da ti to voliš raditi i težiti prema tome da imaš što više stvari koje radiš, da ih stvarno i voliš raditi. Treća lekcija je jedna također vrlo velika lekcija koja kaže da je najsigurniji način da nešto poželiš, da se isto od toga i odrekneš. Dakle, kad nešto ne smiješ, onda ćeš to puno više htjeti. Ima nekoliko primjera ovdje u priči, u tomu sferu, a najbolji primjer je kada je zapravo Huckleberry Finn, koji je Tomov prijatelj, zapravo beskućnik, odnosno skitnica, koji se druži sa Tomom, oni su prošli zajedno kroz skoro sve ove pustolovine. U jednom trenutku, kad su već pri kraju priče došli do toga da su pronašli blago, da su se obogatili, da je tada Huckleberry Finn mogao živjeti sa jednom njihovom susjedom, odnosno sa jednom tetom koja se brinula o njima. To je zapravo udovica Douglas. Huckleberry je dobio zapravo smještaj kod nje, odnosno ona ga je odlučila udomiti. Dobio je odijelo, počeo je nositi robu, morao je prat zube, kupat se i to je nešto što on nije radio doslovno nikad jer spavao je po bačvama, stalno je bio vani, hodao bos, pljuvao po travi i onda je on te stvari zapravo nije mogao više raditi, nije više mogao otići van kad želi, nije se mogao igrati kad želi, nije mogao se družiti s prijateljima, odnosno nije mogao spavati kad želi, već je morao ići u školu, morao je učiti, morao se češljati i onda je on tu u jednom trenutku rekao da stvarno kad to više ne može raditi, onda je on to stvarno to sad želi. Jer ni ne znaš da ti je nešto vrijedno dok to ne izgubiš, odnosno dok to nemaš. Jer kad imaš sve što želiš, onda ti je to shvaćaš to kao zdravo za gotovo, ali kad to izgubiš, onda je stvarno onda to vidiš da to stvarno želiš, da ti to fali. A to još možemo vidjeti na primjeru kada recimo želiš početi trenirati, zdravo živjeti, želiš smršaviti i onda si ukineš da ne smiješ uopće jesti na primjer slatko. Normalno da ćeš u tom trenutku, u tom periodu htjeti baš jesti slatko jer si skroz zabranio. I isto je tako, ja sam osobno to probao napraviti sa mobitelom, da ne koristim mobitel i onda baš kad odradim sve što trebam i onda i dalje si ne dam mobitel, naravno da ga želim. I tu sam zapravo došao do zaključka da je najbolje pronaći nekakvu sredinu, nekakav balans i ista stvar i sa čokoladom, jer osobno sam stvarno jako velik ljubitelj čokolade i normalno da ne možeš jesti svaki dan po jednu veliku čokoladu i tu sam došao do jednog pravila zajedno sa svojom braćom da imamo jedan dan u tjednu kad možemo jesti čokoladu. Dakle, jedan dan u tjednu smijem jesti čokoladu i onda se sebi stvarno kažem ok, pa ja smijem jesti čokoladu, nisam si to zabranio, stvarno smijem jesti čokoladu, ali samo taj jedan dan, bilo koji dan. I na taj način mozak shvaća da ti, ok, to smiješ jesti, to nije nešto zabranjeno i samim time ne žudi toliko za tim, kao kad si skroz zabranio da ništa ne smiješ, odnosno da nikako to ne smiješ,
onda će tijelo puno više to htjeti. Tako da to je jedan mali psihološki trik koji vjerujem da ti može pomoći. Četvrta lekcija je jedna, bila meni osobno vrlo draga jer to je nešto u što vjerujem, a to je da je smijeh zapravo ljekovit, da je zdrav, a to je u jednom trenutku zapravo u dijelu priče se spominje kada je Huckleberry Finn zapravo došao kod Velšanina. Velšanin je bio isto jedan mještanin u tom selu. Došao mu je reći da je zapravo kod udovice Douglas dolaze neki lopovi i malo kasnije poslije toga nekako ga on nasmio. Zapravo pitao ga je što je bilo u toj vreći koju su lopovi nosili. Huckleberry Finn je naravno mislio da je to blago jer su Tom i Huck tražili to blago i Huck se tako izbjeći oči da se taj Velšanin tako od srca nasmio i tad je Velšanin rekao ovaj smijeh vrijedi puno para zato što ti štedi zapravo troškove liječenja. Odnosno, kad se ovako smiješ ne moraš plaćati troškove liječenja jer stvarno si zdrav od tog smijeha. To je zapravo to neko preneseno značenje. Odnosno, to nam govori da kad se čovjek smije, osjeća se dobro i na taj način postaje puno zdraviji. To je moje osobno nekakvo mišljenje. Naravno, ima i citata koji kažu da dan u kojem se nisi nasmio odnosno nije najbolje iskorišten dan i to je stvarno nešto s čim se ja slažem jer zapravo svaki dan mislim da se uvijek može pronaći trenutak i neki razlog da se osmijehneš, da se nasmiješ, da imaš neki razlog za veselje, za pozitivnu energiju, za sreću, jer naravno nije cilj biti sretan, nije to glavna svrha, ali osmijeh je jedna od rijetkih stvari koju kada dijeliš se zapravo množi. Dakle, kad nekom se nasmiješ, on ti uzvrati osmijeh, uljepšaš dan toj osobi, uljepšaš dan sebi i naravno pogotovo taj iskren smijeh od srca kad je nešto jako smiješno štedi novac jer štedi zapravo troškove liječenja. I ova peta lekcija je vrlo povezana sa prvom lekcijom, a ona kaže da, to je zapravo citat koji je rekao Huckleberry Finn u trenutku kada su se oni obogatili, dakle pronašli su to blago, Tom i Huck, i Huck je, kao što sam rekao, počeo živjeti sa udovicom Douglas, sve mu je bilo onako dostupno, imao je sve što je htio, mogu imati sve što je htio jer imao je, u to vrijeme to bilo puno novaca, imali su kao prihod od tih novaca, mogli su ga rasporediti tako da imaju svaki dan $1, to je u to vrijeme za njihovu klasu bilo jako puno i naravno oni su od toga dječaci koji su išli u osnovnu školu mogli jako dobro živjeti i onda je u jednom trenutku, nakon 2-3 mjeseca takvog života, Hucku je prekipilo, nije mogao više izdržati, da nosi odijelo, da se mora češljati, da mora prati zube i on je u razgovoru sa Tomom rekao mu je da nije mi stalo ni koliko je crno pod noktom do toga što mogu tako lako dobiti, odnosno to znači da isto je povezano s onom prvom lekcijom, da kad je nešto tu dostupno nije toliko vrijedno, iako oni su se stvarno dobro pomučili za to, ali opet ovdje je neka druga poruka koja kaže da nije sve za svakog, jer zapravo ne možeš postati neka osoba koja ti nisi ako dobiješ život kakav ima ta osoba. Možda se ovo malo sad zbunjujuće, ali probat ću objasniti na jednostavni način. Dakle, kad na primjer imamo Hucka koji je lutalica, živi po vani, spava po bačvama, on ako je automatski poslan u taj svijet, u život nekog normalnog čovjeka koji je živi uredno, ide u školu, on se ne može automatski transformirati kao osoba iznutra u taj život. Već on prvo mora postati ta osoba da bi onda mogao tako živjeti. A Huck je u ovom primjeru odmah postao ta osoba, a još uvijek je kao osoba iznutra bio sa svojim mindsetom zapravo u onaj Huck koji živi po vani, spava po bačvama i hoda bos. I onda kad tu osobu staviš ovu osobu koja je civilizirana, da kažem, on se ne može automatski prilagoditi. Naravno da se Huck htio vratiti na ono staro. Huck je tu naravno i rekao da to nije za njega. Da on je rekao, Tome, ja sam shvatio da nije toliko lijepo biti bogat kao što se priča i zato što Huck je toliko navikao na taj svoj način života da nije mogao jednostavno živjeti više tim životom koji je lijep, gdje ima sve, ima dom, ima krov nad glavom, ima urednu odjeću, ali to jednostavno nije bilo za njega i to je dokaz da nije sve za svakog i što je u redu, da svako ima neki svoj put, svako ima neku svoju zapravo zadaću koju treba ispuniti i neki svoj način, put kroz koji treba proći
Tako da ovo je jedna vrlo velika lekcija već na samom kraju knjige. Na kraju je stvarno vrlo zanimljive priče, prave pustolovine, baš prave pustolovine. Kažem, meni je jedna od najdražih Twainovih knjiga i stvarno ja se nadam da ti je bilo korisno, da su bile korisne ove lekcije, ali svakako želim da mi napišeš u komentar koja je najveća lekcija koju si ti dobio iz ove knjige Pustolovine Toma Sawyera, ako si ju pročitao, ako nisi, napiši to kad pročitaš i ja se nadam da sam te potaknuo s ovime da pročitaš Pustolovine Toma Sawyera. Naravno, pretplati se ovdje na ovaj kanal ako želiš još ovakvih videa o knjigama i sažecima knjiga i naravno ovdje gore na kartici pogledaj sažetak knjige Redovnik koji je prodao svoj Ferrari. Ja se nadam da je ovo bilo korisno, hvala što si pogledao ovaj video, vidimo se opet u sljedećem videu.